Ivan Filipović rođen je u Velikoj Kopanici sada već davne 1823. godine. Bio je književnik, pedagog te učitelj, zanimanje kojem je posvetio cijeli život. Ovom velikanu, reformatoru hrvatskog školstva, počast je odana sada i u Slavonskom Brodu, a gdje je u povodu 200. obljetnice njegova rođenja predstavljena i njemu posvećena monografija. U vrijeme kad je 95% stanovništva bilo nepismeno, on je zapravo ulagao ogroman napor ne samo da opismeni djecu, nego zapravo da kroz priručnike i udžbenike dodatno osnaži s različitim pedagoškim kompetencijama, naravno učitelje, ali i roditelje. Iza monografije stoje autori profesori Snježana Dubovicki sa Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti Sveučilišta u Osijeku, te doktor znanosti Emerik Munjiza rodom iz Velike Kopanice. Oni su svoj istraživački rad posvetili upravo Filipoviću. Njegov rad se može podijeliti u četiri cjeline. Prva cjelina je javni rad, to je odnos Filipovića prema tadašnjim društveno-političkim prilikama i događajima. Zatim to je njegov rad na organizaciji hrvatskog učiteljstva, to je njegov rad na reformiranju hrvatskog školstva i to je njegov književni rad. Možemo reći da je on bio prvi među učiteljima, jedan od prvih pedagoga i didaktičara, ali ako nije izdao didaktiku, izdao je toliko djela koje govore baš o organizaciji nastave. I mislim da je tu pokazao kako treba biti učiteljem, kako treba voditi nastavu i što treba ostaviti u baštinu naše djece. Ivan Filipović bio je osnivač Hrvatskog pedagoškog književnog zbora i Saveza hrvatskih učiteljskih društava. Također, jedan je od aktera prilikom formiranja prvog hrvatskog zakona o školstvu. Mislim da smo u 90. godine sada negdje donijeli oko 30 zakona o školstvu sa izmjenama i dopunama. A Ivan Filipović je u svoje vrijeme, kad su se zakoni mijenjali vrlo rijetko, rekao otprilike sljedeću misao. Nije dobro ako se školski zakoni često mijenjaju, oni donose nesigurnost, a istovremeno su i znak slabosti predstojećih zakona. A kaže, mi smo Hrvati pravi majstori u improvizaciji i u donošenju novih zakona u odnosu na stare zakone. Bio je ispred svoga vremena, radio u obrazovnim ustanovama od Vinkovaca, Nove Gradiške, Požege, Zagreba, te je u svakoj od njih donio velike promjene. Bio je zagovornik slobodne i samostalne škole, a njegove preporuke mogu se i dan danas primijeniti. To što se on zalagao i što ću ja istaknuti kao žena, to je ravnopravnost između učiteljica i učitelja, jednaka plaća. Dakle, on je zatekao sustav u kojem su učitelji imali veću plaću od učiteljica. Učiteljice se nisu smjele udavati, dakle, ukoliko bi se udale, onda ne moraju napustiti učiteljski poziv. Tražio je da vjeronauk izađe iz škole i da bude vezan uz crkvu. Čak se i sukobio u tom vremenu i s politikom i s crkvom, pa je završio u zatvoru. U povodu obilježavanja jubilarne obljetnice ovog velikana hrvatskog školstva, danas pomalo i zaboravljenog te svedenog na margine naše povijesti, u Slavonsko-brodskoj gradskoj knjižnici otvorena je izložba radova posvećena njegovu liku i djelu, sastavljena od nekoliko aspekata. To su fizička ostavština njegovih knjiga o njemu itd. Jedna fantastična stvar, a to je digitalizacija svih njegovih poznatih rukopisa, koji su ujedno i uvezano jedan veliki tom, te izložba učeničkih radova svih osnovnih škola u Republici Hrvatskoj koje nose ime Ivana Filipovića. To su osnovna škola u Zagrebu, Velikoj Kopanici, u Račinovcima i u Slavonskom Brodu. U organizaciji ovog velikog jubileja sudjeluje više institucija, a sam svečani program nastavlja se održavati i u drugim gradovima gdje je Filipović ostavio neizbrisiv trag.